Šok i nevjerice u osječkom naselju Sjenjak. Podrum pun oružja, dvije puške, cijev za puškom i traljez, prigušivač za pušku, ručna bomba, tri protupješačke mine, eksploziv, dva upaljača za mine i više od 700 raznog streljiva pronašla je Osječanka dok je čistila podrumsku prostoriju koja je odnedavno u njezinom vlasništvu. Odmah je pozvala policijske službenike i oružje je odneseno. Stanari su u strahu, a policija podsjeća da je i dalje u tijeku akcija manje oružja, manje tragedija, te mole građane da misle na svoju i tuđu sigurnost. Pozivamo i apeliramo na sve one koji još negdje, znači, u svojim domovima čuvaju, skrivaju oružje ili eksplozivna sredstva, da ga bez straha od sankcija mogu prijaviti policije. To ne smije biti u nikakvim stanovima, ni podrumima, ni kućama. Potpuno negativna stvar i nepoželjna.